Javnost isključi za dio rasprave u kojoj će biti ispitivani svjedoci iz sljedećih razloga. Naime, u dijelu rasprave kada će se ispitivati svjedoci, ispunjeni su uvjeti za isključenjem javnosti s obzirom da će se u dokaznom postupku biti ispitivani članovi obitelji okrivljenika i oštećenice, a to su sin i snaha okrivljenika i oštećenice. Što nužno uključuje iznošenje detalja obiteljskog života okrivljenika, oštećenice i drugih sudionika u ovom postupku, odnosno svjedoka Danijele i Božane Tomašević, slijedom čega se predlaže da sud radi zaštite obiteljskog života okrivljenika i navedenih svjedoka temeljem članka 388 stavak 2 točka 4 ZKP-a isključi javnost u dijelu kada se provodi njihovo ispitivanje. Znači, za vrijeme sina i snage? Svih svjedoka. A posebice ovi, jel? Jer ti svjedoci imaju malodobnu djecu. Činjenica, kakav je vaš stav? Vi odlučite. Ja pitam, jel se vi želite, želite li vi reći kao žrtva da želite li isključenje javnosti, smatrate li da može doći do iznošenja nekih... Što se mene tiče, može sve. Što se mene tiče. Smatrate li da je u vašem interesu da se isključi javnost?
Dobro, neka bude isključena. Tako da vas postavila se da oštećena je žrtva Mara Tomašević. Je suglasna s prijedlogom obrane da se isključi javnost za vrijeme trajanja ispitivanja na vrijeme svjedoka. Imali je to uvijeno slučenje. Usvaja se prijedlog za isključenje javnosti za vrijeme ispitivanja svjedoka Karate Slatina, Franje Čadreš, Danila Tomaševića, Božene Tomašević i Marija Simarđević. Evo, ja vam čuli ste.